U ovoj knjizi koristite izraz glocizam i glocisti. Što je to? E, gloci, e, glocizija, e, glocisti i glocizam. Dakle, glocizija je, evo ovako, čak i u, ona, u knjizi je ona na neki način definirana. To je ova, naddrž, ovaj, tabor jedan veliki, naddržavni, u, u kojem je sva apsolutna vlast u njihovim rukama otuđena elita dakle otuđena državna vlast u nekako i ona je kao takav tabor nekakav geopolitički odnosno geo ona gocentra, nema geostrateške ali da. geopolitička tvorevina koju niko nije birao niko je nije birao i nikome ne, podnose I ne podnosi tako, učinu, i nikom ne podnosi oni koji pripadaju tome su glocisti a njihova ideologija je glocizija a glocizija je ideologija militantnog liberalizma i e, ta e, glocizija sa tom ideologijom militantnog liberalizma, koja je u biti miješana na tri prethodne e, totalitarne ideologije, to je e, fašizam, nacizam i komunizam, naravno sada još dorađen, uzeto, uzeno je iz sve te tri ideologije, možemo reći ono najgore ili ono što je stvoreno u jednu, zato ona opasnija od bilo koga, recimo od ove sve tri ideologije prethodne, one su imale jedno krvavno nasilje, svaka je na svoj način bilo nasilje i fašizam i nacizam komunizam. Ovdje na prvi pogled nemate krvavog nasilja. Ovdje nema, recimo, kao što je jedna bilo u Francuskoj revoluciji giljotina ili što je u, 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 oktobarskoj revoluciji, odnosno Staljina, bile gulazi. Ili ko što je Tita bilo goli otok. Da, da. Nekle, ne, ona se radi, ona se radi posve drugčije, posve jednim drugčijim metodama. Ona ima svoju doktrinu. Dakle, doktrina je način na kako se neki ciljavi ili kako se ratuje na ratištu. I to je po meni u knjizi, ja se nazva prva e, e, stožerna ratna vježba globalnih razmjera.